Riječ priroda ima korijen rod, zašto narod ima korijen rod i zašto uopšte ove dvije riječi imaju isti korijen. Nije čudo da priroda i narod imaju isti korijen, jer su oni znači dva dijela jedne te iste stvarnosti, jedne te iste pojave, dva dijela. Međutim, korijen rod ima jedno u suštini neobično značenje. Rod, kao što vidimo iz ove porodice riječi, označava rađanje ili neki rodbinski odnos koji nastaje na osnovu tog rađanja. Mi vidimo da je to tako. I rod, i roditi, i roditi se, i porodica, i rodbina, i rođak, i srodstvo. Sve su to riječi koje su nastale od korijena rod i sve imaju veze sa rađanjem. E sada, ako mi znamo da je stvoritelj stvorio sve što postoji, da je stvorio i čovjeka na kraju, onda je jasno da je on stvorio znači i prvoga čovjeka i prvu ženu, jeli, i prvu porodicu iz, od tih dvoje ljudi, a na neki način indirektno i sve ostale ljude, znači sav ostali narod Božji, sav narod i sve narode Božje. Zato mi možemo reći da je stvoritelj svojoj, znači djeci, roditelj. I mi se zaista njemu tako i obraćamo sa oče naš. Znači, zato što je on roditelj nama, narodu Božijem. Znači, roditelj je rodio narod. Zato riječ narod ima korijen rod. E sada, ako mi znamo da je stvoritelj stvorio i prirodu, odnosno i da prirodu i sve što postoji osim čovjeka, jel? Onda je logično da je on također, kao što je roditelj narodu, također roditelj i prirodi. Prema tome, roditelj rodi i narod i prirodu. Ta rečenica je gotovo ista kao i ona malo pređašnja. Znači, stvoritelj stvori stvorenja i tvorevinu, a ili roditelj rodi narod i prirodu. Ovo je jedna te ista rečenica koja kazuje jedno te isto. O odnosu između čovjeka i prirode, odnosno čovjeka i Boga, govori jedna zanimljiva riječ iz našeg jezika. To je riječ zajednica. Riječ zajednica ima korijen jedan ili jedan, kao što vidimo na ekranu. I iz ove porodice riječi koja je nastala od tog korijena jedan, mi vidimo da je to, da je to tačno, da je to upravo značenje koje nosi broj jedan, jedan ili jedin. I zajednica i ujediniti, sjediniti, jedinac, jedini i tako dalje. Sve su to riječi koje su nastale od korijena jedan. E sada, ako posmatramo stvar kroz Sveto pismo i ako znamo da je stvoritelj stvorio čovjeka i prvu porodicu i sve ljude, prvu znači zajednicu ljudi, ta prva zajednica ljudi tim svojim korijenom jedan, kazuje zašto je zajednica bila zajednica. Zbog čega je to tako? Znači, zajednica svojim korijenom jedan govori da su ljudi bili zajedno za jednoga. Povezani znači tim svojim stvoriteljem, tim svojim roditeljem, tim svojim tvorcem koji ih je stvorio i koga su se oni sjećali, koga su oni pamtili i doživljavali kao oca u znači prvobitnoj istoriji ljudskog roda. Znači, zajednica je kad su ljudi zajedno za jednoga, kad se drže zajedno. Evo i sama riječ držati je zanimljiva, odnosno korijen drž od koga nastaje riječ država. Država svojim korijenom drž govori opet isto. Znači, korijen drž upravo označava držanje, kao što vidimo iz ove porodice riječi, jel, držati, držač, držka, pridržati, podržati itd. I znači, on govori isto kao ono što i govori riječ zajednica. Država ili zajednica jeste skupina ljudi koja drži ljude zajedno za jednoga. Znači, to je tako izgledala prvobitna zajednica, kazuju same naše riječi. E sada da se vratimo na riječ čovjek, za koju rekao smo da je u suštini danas skraćena u svojoj varijanti koja je prvobitno glasila čelovjek. Čelovjek je dakle riječ koja se upotrebljavala čak i u našem jeziku do prije nekih 200-300 godina. Kada pogledamo ovu riječ, mi uviđamo da je ona složenica i da se sastoji od dvije riječi. To su riječi čelo i vijek. Svaka od ove dvije riječi ima svoj korijen. Riječ čelo ima korijen če, ovo lo je nastavak koji se
pojavljuje u mnogim našim riječima, recimo selo, djelo, ogledalo, pomagalo, vozilo i tako dalje. A riječ vijek ili vek, znači ima upravo taj korijen kako ona u stvari i glasi. Ona istovremeno znači i korijen i potpuna riječ. Šta znači čovjek? Znaćemo ako saznamo i otkrijemo šta znače ova dva korijena. Korijen če ima svoje značenje koje mi možemo da otkrijemo iz ovih riječi koje su nastale od njega. Ova porodica riječi, kao što možemo da primijetimo, upravo ima značenje nečega početnoga, nekog početka. I početnik, i iz početka, i začetak, i načeti nešto, jeli, započeti nešto. I rodonačelnik, znači to je onaj prvi koji je u jednom rodoslovnom stablu, od koga svi ostali potiču, znači prvi, prvobitni. Dakle, korijen če znači početak. Korijen vek ili vijek. Pomislili bismo prvo da znači neki ograničeni vremenski period, možda vjerovatno 100 godina, vijek je 100 godina, ili jedan ljudski vijek jeste ograničen vremenski period od nekoliko godina, ili koliko čovjek živi. Međutim, to nije tačno. Riječ vijek svojim korijenom govori suprotno. Iz ove porodice riječi mi možemo da vidimo da korijen vijek ima značenje neograničenog vremenskog perioda. Uvijek, vavek, navek, zauvek, zanavijek, dovijeka. Sve ove riječi upravo ukazuju na neograničenost nekog vremenskog perioda o kome one govore. A pogotovo riječi vječit, vječan i vječnost. Kada od imenice vijek pokušamo da napravimo pridjev, mi ćemo da uvidimo da je upravo u pitanju neograničen vremenski period, jer dva pridjeva koje mi napravimo od ove imenice glase vječit ili vječan. Ovo č je naravno nastalo palatalizacijom kgh u čžš i nama je jasno znači da ta riječ vječnost je upravo ima značenje neograničenog vremenskog perioda, što se može potvrditi sa Svetim pismom, sa navodima iz Svetog pisma. Dakle, riječ čovjek jeste, označava biće koje ima svoj početak, a nema kraja. Znači, če znači početak, vijek znači vječnost i mi zaista vidimo da je to tako, da je, jer tako piše i u Svetom pismu, da je čovjek stvoren, mi znamo da je čovjek stvoren, vidjeli smo to iz riječi stvarnost, iz riječi priroda i Sveto pismo to potvrđuje da je stvoritelj stvorio čovjeka, da on ima svoj početak. Da čovjek nije stvoren za smrtnost, nego za besmrtnost, jasno je iz ovih stihova koje mi vidimo u Svetom pismu, gdje kaže da je Gospod Bog stvorio čovjeka i rekao mu, ako ne budeš jeo sa ovoga drveta, odnosno ako budeš jeo sa ovoga drveta, umrijećeš. Znači, u suprotnom, ako ne budeš jeo, nećeš umrijeti. Znači, on ga je namijenio za vječnost. Ili ovaj stih koji kaže, a ovo je volja oca da svaki ima život vječni. Znači, jasno nam stavlja do znanja da je Bog stvorio čovjeka za vječnost. Ili Gospod Isus Hristos koji kaže, koji vjeruje u mene, ima život vječni. Sve ove, znači, navode iz Svetoga pisma kazuje sama naša riječ čovjek, odnosno čelovjek, da je to biće koje ima početak, a nema kraja. U današnjem vremenu je uobičajeno da se za prirodu kaže majka priroda, audirajući samim tim na to da je priroda ta koja je roditelj svih živih bića i svega stvorenog. Međutim, šta nam o tome može reći dublja analiza srpskog jezika? O toj temi mogla bi da kaže nešto, jedna također zanimljiva riječ iz našeg jezika, to je riječ materija. Riječ materija ima neobičan korijen. Odnosno, riječ materija i riječ materijal su povezane međusobno zato što imaju isti korijen. Nema ništa neobično da su materija i materijal povezani, jer u suštini oni imaju vrlo slično značenje. Međutim, neobično je to da ove dvije riječi imaju korijen mater. Mi znamo da mater postoji kao riječ u našem jeziku i ona označava upravo majku, znači biće koje rađa. Međutim,
Ako se ponovo vratimo na Sveto pismo i ako